U prošlom mjesecu pročitao sam 20 knjiga. Koje su to knjige vidjet ćete u ovom videu. Dobar dan. Većina knjiga koje sam pročitao u studenom ove godine su nove knjige, nova izdanja iz 2018. Evo, na Interlibor sam nabavio nekoliko knjiga Alfe iz ove biblioteke knjiga za mladež i prvo koje sam krenuo čitati je Dom ove spisateljice Ane Pisac Serezlje. Serezlje je vjerojatno novo vjenčano ime, jer znam je prije kao Anu Pisac u njenim priješnjim knjigama. Ovo mi se jako svidjelo, govori o djeci u domu za nezbrinutu djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbe, o jednom dječaku, jer se zoveš Filip, koji je bio u domu. A onda se radnja premješta u vrijeme kad on kao odrastao čovjek dolazi u dom kao novi ravnatelj i tako se brine za tu djecu, pokušava im dati i ljubav i podršku i ono, odgoj koji im je potreban, s tim da ima neke probleme u domu, praktične, pa se vraća malo u prošlost, tako da priča ima više nijansi, više razina i da bude zanimljiva i odraslima, a vjerujem da je lagana za pratiti djeci. Poučna, dirljiva knjiga sa puno vrijednih elemenata, stvarno jedna lijepa preporuka. Mala knjižica, prije smo imali eko-katoličke kalendare koje je Mak objavljivao. Sada imamo Makov mali dnevnik. To je čak još nešto bolje. Zašto? Mislim, žao mi što nema tog eka u naslovu i što ovdje u datumima, to je prvo u prvom dijelu kalendara. Oni su imali za svaki dan jednu misao i govorili su danas je dan planeta Zemlje, dan knjige, dan djece. Sada je to uglavnom prazno, imamo napisano kad je koji svetac, ali je ostavljeno djeci da se zapišu, aha, ovaj dan imam izlet, ovaj dan ispit, znači pravi dječji dnevnik. U drugom dijelu su molitve, slike, ali ima još nekih rubrika da se čovjek zapiše koje knjige pročitao, koje su mu aktivnosti, što mu se sviđa, što će kupiti za poklon nekome. Tako da jedno, ono, nešto što može stvarno dijete ima cijelu godinu sebe, a ima tu vrijedne priče, molitve, motivacije i viceve koji ga mogu uvijek pratiti. Baš mi se sviđa ovo, a jako je jeftino, 15 kuna i preporučio bi svakome, ovak, svakom djetetu. Kupio sam ih nekoliko da podijelim ako ću kome stići. Slikovnica za djecu, priča o Božiću. S ovim se nisam namučio čitajući jer ima 10 stranica, to je praktički 10 rečenica, ne možemo ih pogledat. Svaka stranica je dio jedne slagalice. To se može izvaditi, ja sam prvo mislio da je to vađenje da se gleda oblik, da dijete prati što gdje stavlja. Ali sam onda shvatio da su to zapravo slagalice za... Tako se može sve nadomjestiti. Za jaslice pa možete staviti pod bor. I onda tak sve zajedno se nastavlja do kraja. Ono, svidjelo mi se to. Priča je kratko nacrtana i nije loše. Jedna lijepa knjižica za malu djecu. Isto za malu djecu, a malo stariju koje znaju čitati. Dakle, za prvi, drugi, treći razred. O Isusovom rođenju. Cijela priča ispričana. Najvažniji događaj iz Biblije ovako oslikani. Isto vrlo sažeto, ali zgodno, to je 30 stranica koliko već je. I stavili su dosta elemenata unutra, jednu suvislu cijelu priču o Isusovom rođenju, prikladno za ovo blagdansko vrijeme, za Božić. Još jedna nova knjiga, kad sam je kupovao, rekli su danas je baš došao u prodaju i nisu mi znali naplatiti, nisu znali ni koliko košta, zato što je bila na promociji, pa nisam morao plaćati punu cijenu. Inače, skupa knjiga, bome. Ja sam platio manje od 100 kuna, a ovdje 147. Tako da ne znam li bi preporučio po toj cijeni, ali je zanimljivo slikana, onako malo gotski, mitski. Ova priča za Tarevo zlato, ona ima tu kreativno širenje stranica sa nekim dodacima, receptima, zanimljivostima. A ispričana je priča za Tarevo zlato, pa je jako površno pojednostavljeno, no za prvi pogled u tu priču može biti dovoljno. Evo, ne znam.
Svidjelo mi se čitati, sviđa mi se izdanje, ali kad sad gledam cijenu, svakako je preskupo. A što ćemo, knjige su danas dosta skupe. I ovdje piše skupa cijena, ali na Interliberu je bilo jeftinije. Zona čudna od našeg, imamo mi nekoliko hrvatskih strip autora koji se trude i uvijek nešto rade. I Tihomir Tiko malo je lijen, to se vidi po ovom stripu, jer ga je započinio raditi za više novina, ali bi onda prestajao vjerojatno svojom krivnjom. I tako i sa ovom Zorom čudnom, koja je nešto zabavno, ali je previše kaotično da bi ono, meni to bilo ko da nekoga lami na mene kad sam to čitao. Ali u svakom slučaju je kreativno, sviđa mi se njegov crtež i volio bi kad bi bio malo sustavan, odgovoran i napravio neki ono serijal za djecu koji će biti zapamćen za povijest. Frano Petruša isto jako dobar crtač. Ovo je polu slikovnica, polu strip od osadi, o dječaku koji se evo igra sa svojim stvarima. I onda ga obuzme dosada. I sad mora pobijediti tu dosadu, pa se trudi sa svim silama ju pobijediti. Jako, jako zanimljivo, kreativno. Ali, evo isto, piše 100 kuna, o Bože. Pa mi da sam to platio 40 na ovom Interliberu. Da isplati se ići na Interliber jer su knjige tamo duplo jeftinije. Mali strip, pa to sam zapravo već jednom čitao. Ali, Roze, pasice, borovnice. Nekad je bila crno-bijela, nekad je bila u boji. Ovdje je crno-rozo-bijelo. I onak, kreativno, ali nije na razini onih velikih albuma koji se ovdje reklamiraju, kada su to bilo stvarno ono izvrsne priče Darka Macana. To smo sad vidjeli, tri naša crtača, još imamo jednog za pogledat kasnije u jednom stripu. Željko Garmaz je napisao knjigu o Fra Vjeki Čuriću, svecu današnjeg doba. To je naš misionar u Ruandi, jedna dirljiva priča. Unutra ima puno svjedočanstva i fotografija, pa možemo ih i pogledati. Evo sad pažljivo krećemo ovdje. On iz njegovih mladih dana sa pionirkom, kako se to zove. Dobro, tu su fotografije, uglavnom što se s njim dogodilo. On je kroz svojih 20 godina misionarenja ostao s tim narodom za vrijeme pobuna, kad su se tukli ljudi jedni između drugih, on je pomagao jednima i drugima. I na kraju su ga ljudi mrzili jer pomaže narodu, a on je spašavao. Čovjek koji je bio ovako dosta žive naravi, ima tu bosansku hercegovačku krv, ali je doista svetac koji se nije bojao opasnosti, nego je usprkos njih evo, gradio tamo i vjersku zajednicu i spašavao ljude. Pa puno ljudi je spasio. Ovdje se ne navodi, žao mi je što knjiga nije susnao. Ja zapravo od ovog Željka Garmaza ne znam što je on ovdje napisao. Jel? Ovdje ima tekstove drugih ljudi koji su doprinijeli, svjedočanstva, pisma i sve, ali on to sve sakupio. Ne znam gdje je tu na kojoj stranici njegov tekst. Uglavnom su to sve tekstovi koje on sabrao i zato se na nekim mjestima ponavlja. Pa knjiga je dobra i njenom kupnjom se pomaže izgradnja centra Fra Vjeke Čurića u Ruandi. Gdje se danas obrazuju dečki i djevojke. Ali, evo, htio bi još bolju knjigu o njemu, jer je on stvarno zavrijeđuje. Jedna osoba, ono, kao Schindler, koji, tako ga i zovu, Afrički Schindler, koji je spašavao ne 1000, nego 40 000, možda 100 000 ljudi od progona, od smrti. Knjiga koju se zapravo isplati pročitati. Osluškujući Božju riječ, što reći, tu su sabrane propovjedi, to sam si čitao kroz godinu, onako kao inspiraciju za propovjed i ima jako lijepe misli. Ovaj profesor Ivan Karlić bio mi je profesor na fakultetu i onda nisam mislio da ima tako konkretne, a zapravo sažete propovjedi za kroz godinu, dao mi je dosta ideja i za razmišljanje i za pripremanje vlastitih homilija. Još jedna dobra knjiga Ante Orlovca, također homilije za godinu B koji smo završili, pa sam ja završio čitanjem knjiga, ništa, samo tekst. Lijepo je postavljeno, malo su opširnije propovjedi nego malo prije u onoj knjizi. Ima uvijek i uvod, tako da daje dosta
ideja o tumačenju poruke nedeljnih evanđelja i tih svih nedeljnih čitanja. Ovo sam pročitao u jednom dahu, praktički, ne zato što je ekstra zanimljiva, ali jako dobra knjiga i za mene, nego zato što nije dugačka i govori o toj isusovačkoj praksi moljenja sa egzamenom, sa ispitom savjesti svaki dan. Što mi se dogodilo, što sam dobro učinio, što sam primio da sam zahvalan, što sam krivo učinio, što bih mogao učiniti bolje, što ću činiti sutra. Neki ti koraci, tražeći svjetlo Duha Svetoga, ono, razmišljajući o sebi i on tu unutra spominje i tu moguću kritiku da kad čovjek razgovara sa sobom, pa je to prava molitva, ali zapravo se želi reći da mi sve što živimo, želimo s Bogom prožeti, sjediniti. I dobra praksa, ja to činim na pola, na svoj način, tu zahvalu i ispit savjesti svaki dan. Tako da ne znam hoću li se držati ovog egzamena, pa neću. No mislim da može čovjeku dosta pomoći ako evo, traži neku molitvu za život i želi nešto obnoviti. To je stvarno snažna vrsta molitve, taj egzamen. Ovo ne znam što sam čitao, jer ne znam je to književnost, jer to sad ova samopomoć ili je to jednostavno iskustvo čovjeka u tišini. Bilo mi zanimljivo, kroz tri poglavlja pokušao sam razabrati koja je misao tišina u tom poglavlju. Ovdje govori ha, tišina kao bijeg, tišina kao pogled u sebe, tišina kao ne znam, pozornost prema ljepoti svijeta. Ima, ali on uglavnom kaže, ja ću vam reći 33 načina puta do tišine i onda spominje neka svoje iskustva kroz život, neka se nadovezuju, neka su onako ubačena, nova. I najbolje poglavlje mi je 33. posljednje poglavlje, sad smo na 32. i kad otvorite 33. poglavlje, da vidite što će on reći o tišini, dobijete praznu stranicu. I zapravo mi je to bilo najdomljiviji tekst u knjizi, gdje za tišinu ne treba puno objašnjavati ni riječi, treba jednostavno stati pred nju. A tišina je nešto djelotvorno, blagotvorno za naš život i trebamo je tražiti. Vrijeme do šašća je prilika da se povlačimo u tišinu. Beba Balašević, ne znam tko je ta gospođa, ima li veze sa pjevačem, uglavnom napisala je ovu malu sagu o velikim malim čudima, Franco ha ha hi hi. Već sam vidio prvo dijelo knjigu o tim čudima, koje sam htio nabaviti, pa nisam, pa sam uzeo ovo drugo, ali dobro da nisam. Jer mi je čudno, zapravo sam shvatio čitajući ovo da mi je teško čitati, to je srpski jezik zapravo, i teško mi čitati srpski, puno riječi, i razumijem rečenicu i onda ubaci jednu riječ koju ne razumijem. I onda unutra još jedan čovjek ne zna reći L pa govori umjesto tog U, pa drugi neko narječje. I onda se još ubacuje pisac pa on ima svoje odlomke. Tako da je knjiga jako zbunjuća, teško je pohvatati gdje se što nalazi. Ja sam mislio kao da čitam ruski, ne znam što. A trebao bi nam biti to srodan jezik da se savršeno razumijemo. Tako da tek od polovice knjige sam počeo to onak, malo mi je sjelo, ali evo, cijeli 100 strana knjige ne dogodi se puno i knjigu je dobro čita samo onome koji ima viška vremena i želi se malo zabaviti uz te likove, no meni nije najbolje evo, sjela zbog poteškoće jezika i zbog tih nekih kreativnosti koje si autor uzeo, a koje su mi odvratile pozornost od onog što se događa u knjizi. Mala Tiki. To je još jedan hrvatski strip autor i sad mislim da smo sve vidjeli. Krešimir Bijuk, on je napravio strip o ovoj vještici. Pa sad, uzeo sam to radi podržavanja autora, makar nisam nikako ne podržavam vještice i tu se, pa ne znam, ne hvali se vještice toliko, nego se govori o toj dječjim stvarima, o školi, o prvim zaljubljivanjima, o poteškoćama, onda tu dolaze čudovišta iz drugog svijeta pa se bore protiv njih, a dvije su velike cjeline u knjizi, uglavnom isto jedna ludnica, ali dosta je zabavno začitati i na kraju nije toliko štetno zato što knjiga ne širi nekakve sad vještičje prakse, makar je glavni lik, evo netko koga ono, kao vjernici svakako
ne želimo i protiv svake crne magije, vještica i takvih stvari se moramo boriti i čuvati, kloniti. Još jedna nova knjiga s Interlibera, većina ovo, kao što sam rekao, sad s tog sajma. Put kroz Hrvatsku, što je jedan autor sastavio, pa jako mi se svidjelo, dok nisam shvatio da je dosta na preskokce, ne ide nekim redom i spominje samo zanimljivosti. Znači, nemamo tu nešto sustavno o našim gradovima, nego on si odabere neke gradove, odabrao je podosta gradova, ali nažalost nije sve, puno gradova mi fali tu unutra koje bi htio da su opisani. I onda kad uzme taj grad, onda uzme dvije, tri stvari iz njega koje se njemu sviđaju. Tako da ovdje ima puno informacija. Jako je zabavno čitati, ima dosta ilustracije, dosta fotografija. Sve mi se to sviđa, ali na kraju si mislim, moglo se to učiniti još malo bolje. Imamo prvo gradove, pa onda neke o životinjama, pa neke specifičnosti naših mjesta, na kraju Zagreb i neke statistike, neki podaci. Uglavnom, evo, mislim da je knjiga korisna, da se isplati imati, ali da ne pruža sve što se može i reći o domovini. To se nikad ni ne može, ali da ima neki jasni sustav, to bih volio. Dobio sam od predsjednika udruge Macelj nekoliko materijala o toj žrtvi, o tim događajima i prva knjiga koju sam uzeo čitati je ovo svjedočanstvo Frana Živičnjaka, koji je napisao vječni spomen na pobijene u tom svibnju i lipnju 45. godine, stvarno potresno. I kad čitate, vidite da je to stvarno, ti su ljudi oživi, neki su sahranjeni, odnosno umrli, koji su živi, koji su preživjeli, ali i oni koji su radili te zločine. Zanimljivo je da oni koji su ubijali, radili zločine, niko nije kažen, svi su još nagrađeni i danas žive ono mirnim životom, ne smije ih se dirati i tragedija isto tih mučenika i ubijenih koji su najvećim dijelom bili nevini ljudi bez ikakvog suda su tu ne samo ubijeni nego i stravično mučeni. Ljudi su se na njima iživljavali i niko njihovu žrtvu ne poštuje. Puno je tih jama neotkrivenih, ne da se ili ne znam, nema volje, zašto se to dalje ne istražuje, nego se sve želi zakopati, sakriti, pa ovo je jedan doprinos tome da se istina čuje i da se to je jedini put ono do mira do i suživota danas jer imamo puno strana koje nose taj teret prošlosti zašto držimo u stranicu jer on kaže iz zahvalnosti prema Bogu za spašeni mi život te iz obveze prema mojoj savjesti i mojem narodu želimo opisati patnje i stradanja naših zarobljenih vojnika školskih kolega, svećenika, Franjevaca, ostalih mučenika na području Maceljske šume kod Krapine i ovim drugim mjestima gdje su logori. I onda imao jednog od tih oficira kao svjedoka, Šafranka, koji je isto nakon tog svjedočanstva u čudnim okolnostima preminuo. Tako da pun komplicirana priča i sad nakon ovog idem čitati monografiju Macelja da to još malo više proučim. Za sada ostaje ova knjiga kao evo, kratak, ali vrijedan spomen na te događaje. Jedna korejska knjiga kao duhovno štivo, Sarang Hamyo, Kido Hamyo, znači voleći, ljubeći i moleći. To je naslov i prvo poglavlje ima te teme kako ljubiti Boga, a drugo kako moliti. I onda prolazi kroz molitvo Oče naš, kroz sakramente, kroz neke pouke kako moliti, kako dolaziti bliže Bogu. Sviđa mi se jako ilustracije u knjizi, ona dosta su meditativne i lijepo prate tekst. Ali sami tekstovi koje je napisao ne neki Korejac, nego Jakobo Alberion, ne Alberione. Tekstovi su tako, standardni, nisam nešto novo ekstra našao, ali je, evo, bilo mi dobro i za učenje jezika, i za utvrđivanje duhovnog gradiva. Još jedna korejska stvar, Yojone Shiat. To su vile, vilinsko sjeme. Unutra jedno, pa možda 20 priča, bajki, ispričanih kroz strip. I uživao sam čitajući to, baš volim stripove, kao što možete primijetiti u ovim videima. I onda kad još imaju neku poučnu priču, to su bajke, ima unutra i vještica, i vila, čarobnjaka, i anđela, kraljeva, ali imaju uvijek pouku i na kraju svake priče oni daju
Ovdje sad se nastavlja drugi dio, ali na svaku gdje priča završi, onda stave ispod pouku priče i koja je vjerska pouka za nas kršćane i originalnu priču odakle dolazi. Znači, nešto što bih preporučio kad bi znali korijski. Ne bih kupio ovaj strip da mi nije trebalo kupiti još nešto, jer sam trebao potrošiti određenu svotu novaca da bih dobio majicu od Fibre, našeg sada jako elitnog, bih rekao, strip izdavača u Hrvatskoj, koji objavljuje ovako kvalitetna izdanja. Ovo je veliko izdanje od 300 stranica, zapravo je skupo na Interliberu, bilo s malim popustom, 20%, što dobro dođe. I ovo je strip bez riječi, jer je to strip o životinskom svijetu. No, priča je tako razrađena da sa svakom slikom imate za razmišljati što se dogodilo ovdje. Prvo imamo tigra koji lovi svoj plijen i ulovi ga, na kraju lovi čovjeka, a ono, susreće tu mnoge životinje. Onda imamo u drugom dijelu lisicu koja bježi pred opasnostima vulkana koji je eruptirao i sve životinje bježe, a ona ide ususret vulkanu. Zašto to čini? Jer je tamo njena mladunčad pa spašava svoje mlade. Ono, to su dosta brutalne priče, ali govore o svijetu divljina, ovdje o jednom lavu, na kraju o dinosaurima. Stvarno jedno epsko djelo koje i bez riječi puno govori, a crtež je odličan. No, na kraju, što sam zadnje pročitao, možda mi je nešto najbolje od mjeseca, Djeca kapetana Granta. Strip, uzeo sam ga jednu noć, već je bila ponoć, ali sam onda 2-3 sata čitao, nisam ga mogao pustiti iz ruke, jer je priča tako dobra. Svaka stranica je nova pustolovina. Nađu poruku u boci na moru i djeca kapetana Granta, to su mala djeca sa jednom posadom, krenu tražiti svog oca prvo u Južnu Ameriku. Započnu naravno sa svetom misom prije, pa često kažu Bog nas je spasio, mole se Bogu prije, ono nek misle da će stradati, zahvaljuju mu kad uspiju proživjeti nevolje ovdje. Poplava ih je prvo zatočila na drvu, pa su došli krokodili, pa je grom lupio stablo. Ono, dogodi mi se svaka nesreća koja može, od izdaje, od ljudoždera, od izgubljenih puteva, od, ne znam, ono, bolesti, sve ih snađe i na kraju očekujemo da će naći tog oca, ali način kako dođu do njega i sve, ono, baš strip prikazuje i da je im je Bog pomogao. Tako da mi se svidjela ta jedna plemenitost koju ne nalazimo u modernim stripovima, nego oni pričaju o divljini, o ubojstvima, o, evo, vidjeli smo i o vještica, nisu baš prilagođeni djeci. Ovo je i poučan, i mako su to životinje kao likove, ali se osvrće na mnoge povijesne događaje i putovanja, tako da napravili smo pauzu jer ćemo ovu knjigu proglasiti knjigom mjeseca. Ovo je knjiga koja mi se najviše svidjela od svih, pa zbog crteža možda najmanje, nego zbog tih vjerskih elemenata u njemu, zbog odlične priče, zbog poučnosti, jer sam naučio o istraživanjima srednjeg vijeka, otkriću Amerike, Australije, susreta s Japanom i s drugim zemljama. Da, baš sam se povezao s ovim likovima, tako da mi se svidjela. U jednom dijelu pita on tog jednog malog indijanca, ne indijanca, prostite, tog domaćeg stanovnika Novog Zelanda, pa li ideš u školu, idem, pa što učiš? Učim vjeronauke i geografiju. To su bila dva najvažnija predmeta. I po svemu tome, evo, možda kao svećeniku, ali i kao ljubitelju stripa, ovaj mi je strip stvarno dobro došao i zato ću ga od svih ovih knjiga izdvojiti kao najbolje izdanje koje sam čitao prošlog mjeseca. To je to o knjigama, o ovom izdanju ispod korica. Hvala svima što ste gledali. I skupljam preporuke za čitanje ako imate koju. Bog, doviđenja.